Češka protiv prekida vatre u Libanu. Blokirali su zajedničku izjavu Evropske unije. Evo šta traže. Češka je spriječila Evropsku uniju da objavi jedinstveni odgovor u kojem se poziva na trenutni prekid vatre između Izraela i Hezbolaha. Zbog toga je Josep Borrell, šef vanjske politike Evropske unije, primoran da sam objavi izjavu, javljaju mediji. Prag je blokirao zajedničku izjavu Evropske unije, koja je trebala biti objavljena u utorak navečer, u kojoj se poziva na trenutni prekid vatre između Izraela i Hezbolaha i osuđuju ubijstva civila u Libanu, navodi Euronews. Mi bismo mogli podržati tekst sa dva prijedloga za izmjene koja su iznesena, ali druge države članice ih nisu mogle prihvatiti. Prvo, zalagali smo se da se u tekst doda da se Hezbolah povuče sa izraelske granice. Drugo, tekst je bio previše restriktivan kada je u pitanju pravo Izraela da se brani, kazao je glasnogovornik Češke, prenosi agencija Anadolija. Nakon toga, s obzirom na nesuglasice unutar bloka, visoki predstavnik Evropske unije za vanjsku politiku Josep Borrell objavio je vlastitu izjavu. Žalimo zbog brojnih civilnih žrtava u Libanu, uništenja civilne infrastrukture sa povezanim dugoročnim implikacijama i velikog broja interno raseljenih osoba na obje strane i još jednom pozivamo na poštovanje međunarodnog humanitarnog prava u svim okolnostima, navodi se u Borellovoj izjavi i naglašava. Oružje sada treba ušutjeti, a glas diplomatije treba da govori i da ga svi čuju. Evropska unija strahuje da bi svaka dalja vojna intervencija dramatično pogoršala situaciju na Bliskom istoku. Naime, Češka Republika, Mađarska i Austrija su najjači evropski saveznici Izraela i nedavno su blokirale kolektivne akcije koje se smatraju kritičnim prema izraelskoj vojnoj akciji u Palestini i inostranstvu. Lavrov pisao Dodiku, Rusi poslali poruku bratskom srpskom narodu. Dodik je objavio na društvenoj mreži X pismo koje mu je uputio ministar vanjskih poslova Rusije Sergej Lavrov. U pismu je navedeno kako su Rusi zabrinuti istrajnim rušenjem dejtonskih principa koje prema njihovim riječima provode zapadni akteri, piše Oslobođenje. Vide, kažu, da se na udaru nalaze Republika Srpska i Dodik. Ruska federacija kao jedna od garanta opšteg okvirnog Dejtonskog sporazuma za mir u Bosni i Hercegovini 1995. godine obraća prioritetnu pažnju dosljednoj implementaciji ovog međunarodnog pravnog dokumenta koji odigrava ključnu ulogu u održavanju stabilnosti i bezbjednosti u Bosni i Hercegovini i na Balkanu u cjelini. Sa zabrinutošću pratimo kako zapadni akteri istrajno ruše dejtonske principe unutrašnjeg uređenja Bosne i Hercegovine. Svjedočimo aktivnim pokušajima skraćivanja neotuđivih ustavnih prava konstitutivnih naroda. Vidimo da se prije svega na udaru nalazi Republika Srpska, vi lično i vaši saradnici, jer branite zakonite i garantovane međunarodnim pravom interese srpskog naroda i dajete otpor neokolonijalnoj politici Zapada. Naglašavamo da smo odlučni i u buduće da sprovodimo principijelnu i odgovornu politiku radi odbrane Dejtona, jačanja mira na Balkanu, razvoja jednakopravne i uzajamno korisne saradnje sa Republikom Srpskom. Želimo vam otpornost, hrabrost i uspjehe u vašim patriotskim poduhvatima, a bratskom srpskom narodu sreću i prosperitet, napisao je Lavrov. U objavi pisma na društvenim mrežama Dodik je izrazio zahvalnost za podršku koju je dobio od Sergeja Lavrova i Dmitrija Medvedeva. Odustanite od svjedočenja pred sudom u Strasburu u slučaju Kovačević. Udruženja žrtava i svjedoka genocida i udruženje Pokret majke enklava Srebrenica i Žepa uputili su dopis visokom predstavniku u Bosni i Hercegovini Kristijanu Šmitu. Izražavamo našu zahvalnost na vašim naporima da dođe do potpisivanja sporazuma između Bosne i Hercegovine i Međunarodnog rezidualnog mehanizma o uvođenju presuda Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju i Međunarodnog rezidualnog mehanizma za krivične sudove u krivičnu evidenciju presuda Bosne i Hercegovine. Zahvaljujemo vam se na izmjenama Izbornog zakona Bosne i Hercegovine, kojim je onemogućeno presuđenim ratnim zločincima sudjelovanje u izbornom procesu, navodi se u dopisu. No, u svom pismu ova dva udruženja Šmitu su pisala i o drugoj temi koja je aktuelna u javnom prostoru. Izražavamo našu zabrinutost polemikom u javnosti kojom je kompromitirano vaše svjedočenje u predmetu Slaven Kovačević. Svjesni uloge visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini, koja je izuzetno važna i često puta odlučujuća, te izaziva veliku pažnju javnosti, ali i određuje smjer kretanja naše zemlje. Imajući u vidu sve gore navedeno, pozivamo vas da odustanete od svjedočenja pred Evropskim sudom za ljudska prava u predmetu Slaven Kovačević. Skrećemo pažnju na potrebu implementacije postojećih presuda Evropskog suda za ljudska prava. Predlažemo da svu energiju uložite u implementaciju presude Sejdić Finci i na taj način pokažete vašu posvećenost očuvanju ljudskih vrijednosti, navodi se u pismu udruženja. Podignut stepen sigurnosti vojnim objektima oružanih snaga Bosne i Hercegovine, ne radi se o običnoj dojavi. Naime, za portal vijesti.ba je nezvanično potvrđeno kako je tužilaštvo Bosne i Hercegovine proslijedilo oružanim snagama saznanja koja su dobili od SIPE o mogućim napadima na objekte. Ne radi se o dojavama sličnim onima prošle sedmice u tržnim centrima po Sarajevu. Navodno, radi se o tome da su sigurnosne agencije presrele prijetnje. Povišene mjere osiguranja se isključivo odnose na vojne objekte. Ministar Helez objavio je kako svjedočimo eskalaciji ratnih dešavanja na Bliskom istoku i u Ukrajini. S tim u vezi potencijalnim refleksijama na Bosnu i Hercegovinu naredio sam da se uvedu povišene mjere osiguranja za objekte komandi, jedinica, objekata i skladišta naoružanja i municije u sastavu Oružanih snaga Bosne i Hercegovine u cilju zaštite personala, objekata i materijalnih sredstava Ministarstva odbrane Bosne i Hercegovine i Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Ove mjere su preventivnog karaktera i bit će na snazi do daljnjeg, rekao je Helez te dodao da građani u Bosni i Hercegovini ne treba da strahuju.